Katolička crkva obilježava svetkovinu bogojavljenja ili Sveta tri kralja. Vjernici se prisjećaju mudraca Melkiora, Gašpara i Baltazara koji su se poklonili novorođenom Isusu, vjerujući da je to čovjek koji će umrijeti za ljudske grijehe. U središtu Vukovara na Badnjak po julijanskom kalendaru upriličena je podjela pečenih girica i čaja, što je po prvi puta da srpska zajednica u Vukovaru obilježava Badnjak na taj način. Božićni blagdani su pri kraju, božićna drvca poslužila su svojoj svrsi. Kako ih građani ne bi odlagali na neprimjerenim mjestima, i ove godine za njihovo uklanjanje u Vinkovcima pobrinut će se gradske tvrtke Cvjećarstvo i Nevkoš. Cijenjeni gledatelji, dobra vam večer. Počinje dnevnik Vinkovačke televizije. Blagdanski su dani, stoga domaća politička scena ovoga petka nije iznjedrila nikakve spektakularne novosti. No na početku večerašnjeg dnevnika donosimo pregled nekih najvažnijih zakonskih noviteta i uredbi u 2017. godini. Poskupljenja hrane i pića u većini ugostiteljskih objekata prva su vidljiva promjena kojima je definirana porezna reforma koja bi, tako barem najavljuju vladajući, većini zaposlenih trebala donijeti veće plaće, a poduzetnicima manje porezno opterećenje. Inače, vladinom uredbom ovogodišnja minimalna plaća iznosi 3.276 kuna bruto, odnosno 156 kuna više nego do sad. Osim u ugostiteljstvu, stopa PDV-a s 13 na 25% povećana je i za bijeli šećer, no dobra vijest je smanjenje PDV-a na 13% za isporuku električne energije, ali i za odvoz komunalnog otpada. Od prije 6 dana na snazi je novi zakon o porezu na dohodak, kojim je osnovni osobni odbitak povećan na 3.800 kuna. Jednak je za sve porezne obveznike. Stope poreza od 25 i 40% snižene su na 24 i 36%. Promijenjene su i porezne osnovice, pa će se stopom poreza od 24% oporezivati dohoci do 17.500 kuna, a sve iznad toga po stopi od 36%. Na snagu su stupile i izmjene zakona o porezu na dobit. Stopa tog poreza s 20 snižena je na 18%, a uvedena je i niža stopa od 12% za poduzetnike s godišnjim prihodom manjim od 3 milijuna kuna. Nov je i porez na kupovinu nekretnina, umjesto dosadašnjih 5% sada iznosi 4%, uz napomenu da kupnja prve nekretnine više nije oslobođena ovog poreza. Za vlasnike osobnih vozila novitet je taj da će odsad kod registracije vozila mlađih od 10 godina u stanicama za tehnički pregled odmah platiti i porez na cestovna vozila. Do sad su ga plaćali temeljem rješenja porezne uprave koje im je stizalo poštom. Na snazi su od 1. siječnja i izmjene zakona o posebnom porezu na motorna vozila koji predviđa da se taj porez utvrđuje na temelju emisije ugljičnog dioksida, prodajne cijene vozila, snage i obujma motora te razine emisije ispušnih plinova. Prema tom zakonu većina vozila trebala bi poskupjeti. Koliko? Ovisit će o modelu i starosti vozila. Jeftiniji modeli starije generacije vozila, osobito oni sa slabijim motorom, mogli bi poskupjeti nekoliko tisuća kuna, dok će neka luksuzna vozila poskupjeti za 6 ili više tisuća eura. Agencija 2X1 komunikacije objavila je rezultate istraživanja političkih preferencija za prosinac 2016. i siječanj 2017. godine, provedenog na 925 ispitanika. Tako je početak godine označio pad popularnosti HDZ-a, baš kao i njegova prvog čovjeka i predsjednika vlade Andreja Plenkovića. I HDZ-ovom koalicijskom partneru MOST-u pada popularnost. Iako je popularnost Andreja Plenkovića u padu, on je i dalje najpozitivniji političar. Na listi najnegativnijih pak Milorad Pupovac zauzeo je prvo mjesto. HDZ se početkom 2017. nalazi na 27,67% potpore, 2,5% boda manje nego u proteklom istraživanju na istom uzorku, a SDP na gotovo 21%. MOST iz mjeseca u mjesec polako gubi na potpori, te sada stoji na 6,27%. Niti Živi zid nije povećao postotak potpore, ostaje na tek nešto ispod 3%. Četvrta je stranka IDS 1,16%, a iza njega HNS potporom ispod 1%.
Andrej Plenković na prvom je mjestu popisa političara s najpozitivnijom percepcijom među ispitanicima, iako mu je potpora pala na 22,16%. Druga je Kolinda Grabar-Kitarović, koja ujedno bilježi i najveće amplitude u potpori. Godinu počinje s 11,18% ispitanika, koji je smatraju najpozitivnijom. Na trećem se mjestu nalazi Davor Bernardić s 8,54%, na četvrtom Zlatko Hasanbegović, a na petom Božo Petrov. Političar kojeg je najveći broj ispitanika ocijenio najnegativnijim je Milorad Pupovac sa 6,7%. Drugi negativac je Zoran Milanović s 5,94%, a za svega nekoliko glasova slijede ga Božo Petrov te Andrej Plenković. Peto mjesto neslavnog popisa pripalo je ministrici gospodarstva Martini Dalić. Blagdan je Sveta tri kralja ili Bogojavljenje. Prema kršćanskoj tradiciji na ovaj dan štuju se tri kralja, Gašpar, Melkior i Baltazar, koji su se prema evanđelju po Mataju s istoka došli pokloniti Isusu Kristu nakon rođenja u Betlehemskoj štalici prateći zvijezdu Repaticu. Po svojemu dolasku na dar su mu donijeli zlato, tamjan i smirnu. Inače, Sveta tri kralja su predstavnici poganskih naroda koje je Bog pozvao u svoje kraljevstvo time što im je javio rođenje Spasitelja. Na ovaj dan u crkvama su upriličena euharistijska slavlja. I u Ceriću u crkvi Svete Katarine vjernici su se simbolično došli pokloniti Isusu po uzoru na Sveta tri kralja. Ovaj također važan blagdan u životu katoličkih vjernika seže u daleko 4. stoljeće. Vjernici štuju tri kralja koja su se zaputila s istoka u Betlehem vidjeti Boga u ljudskom obliku. Blagdan kada se crkva sjeća da je svijet postao, da ga neko stvorio, da su učenjaci svih vremena, osobno magi ili ti astrolozi u ono doba staro, naslutili, što su mnogi naslutili u svim kulturama svijeta, da je, mora biti netko, ne nešto, ko ravna ovim svijetom. A vjeruje se da je to ovo dijete, Isus Krist, rođen u štalici od oca Josipa i majke Marije. U to doba su znakovi neba bili tako prisutni ljudima. To je zapisano i u evanđelju po Mataju, koje je i čitano danas na euharistijskim slavljima, baš kao i u filijali u Ceriću u crkvi Svete Katarine. Gašpara, Melkiora i Baltazara u Betlehem je dovela zvijezda Repatica. Slijedili su je i stigli na zacrtani cilj. Nije se išlo praznih ruku. Koji danas, kad netko ide u goste, bilo kome neće otići bez kave, bez nekog poklona i bombonjere. Zlato kao kralju, tamjan kao Bogu, i smirna, to je pomazanje, to je ono nasućivanje, jer se nekada su balzamirali osobe. Lijepi su svi darovi, no jedan je itekako poseban, a možda i najvrijedniji, zaključio je to i župnik Vranković. Poruka današnjega blagdana Sveta tri kralja jeste da Bogu darujemo nešto, a što više od srca, a što više od vjere. Poseban je ovo bio dan za crkvu i njene vjernike. Među hrvatskim katolicima razvio se običaj blagoslova vode na blagdan Bogojavljenja, a njome se na posljetku blagoslivljaju kuće i obitelji. I dok rimokatolici slave blagdan Sveta tri kralja, po julijanskom kalendaru pravoslavni vjernici slave Badnjak. Na ovaj posni dan u Vukovaru je na dvije lokacije po prvi puta organizirana podjela girica i čaja, a dijelio ih je vukovarski zamjenik gradonačelnika Sređan Milaković i članovi KUD-a Sloga iz Vukovara. Mir Božji, Hristo se rodi! Prema julijanskom kalendaru danas je Badnjak. Temperatura zraka koja se je spustila debelo ispod Ništice pravoslavnim vjernicima nije pokvarila ovaj posni dan, u kojemu se okrijepa tražila u toplome čaju i hrskavim giricama dijeljenim u srcu Vukovara. Da naprosto pokažemo našim građanima i svim građanima Vukovara otvorenost u tom smislu i da se naprosto malo oslobode i da neko misli na njih i u ove i u ovakve dane na ovakav barem simboličan način. Koji je u Vukovaru organiziran po prvi put. Nikada do sada, naime, srpska nacionalna manjina nije se okupila u središtu grada povodom proslave Badnjak dana. Fino jedete, što znači da su dobre, jel? Jesu, jesu, ukusne su, fine su, krasne su. Je li nešto nedostaje? Pa vino, to ćemo poslije. Svi su uživali u giricama, a Dino zaista posebno.
Volim ribice. Da, i tekako. I da, mislim, ne samo da ih volim jesti, nego, mislim, odlične su, odlične. Odlični girica bilo je na pretek, pripremljeno je 1500 porcija, odnosno 150 kg. I nisu se dijelile samo na ovoj lokaciji, podjela je bila organizirana i u Borovu naselju. Želje prave blagdanske. Da bude mira, zdravlja i ostalo, za ovo ostalo ćemo snaći. Što više tim bolje, i ljubav i mira i tolerancije. Grad Vukovar dao je potporu ovakvom načinu proslave Badnjeg dana u Vukovaru, ali kulturno-umjetničko društvo Sloga, čiji su se članovi prigodno odjenuli u nošnje s područja Vojvodine i istočnog Srijema. Jutro smo se sredili, obukli, otišli u šumu po Badnjak, te kao dostojni vernici otišli na službu, te pridoneli jednom takvom događaju. A kako to na posljedku i biva, čestitka svima onima koji slave Badnjak i Božić. Sreća vam Badnjak, Badnji dan, Hristo se rodi. Mir Boži i Hristo se rodi. Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić uputio je božićnu čestitku episkopu Osječko-Poljskom i Baranjskom Lukijanu Vladulovu, cijelom pravoslavnom svećenstvu u Vukovarsko-srijemskoj županiji, kao i svim vjernicima najistočnije hrvatske županije koji Božić slave po julijanskom kalendaru. Župan Galić je svima zaželio čestit Božić, da ga provedu u krugu svojih obitelji, u miru, veselju i zajedništvu, te da ih radost i svjetlost Božića prati tijekom cijele 2017. godine. Božićni blagdani su pri kraju. Ukrasi su s današnjim danom uglavnom spremljeni, a božićna drvca poslužila su svojoj svrsi. Kako ih građani ne bi odlagali na neprimjerenim mjestima, i ove godine za njihovo uklanjanje u Vinkovcima pobrinut će se gradske tvrtke Cvjećarstvo i Nepkoš. U Vinkovcima već nekoliko dana traje odvoz božićnih drvaca, napominje Ivan Turda iz Komunalnog gospodarstva i uređenja grada Vinkovaca. Obavlja se u dane kada se odvozi i komunalni otpad, a na posljedku drvca će biti primjereno zbrinuta u pogonima drvne industrije Spačva. Sve što je lijepo kratko traje. Božićne čelampice i kuglice još malo sjati na drvcima. Dolazimo u dane kada drvca treba raskititi, a osim toga i pravovaljano ekološki zbrinuti. Neki su to već i učinili, što dokazuje ovo položeno drvce ispod kontejnera u jednom vinkovačkom kvartu. Molimo građane da u kolektivnom stanovanju svoja drvca stave pored kontejnera, te da ne stavljaju u kontejner nego pored, a naše firme Nemkoš i Cvjećarstvo će obilaziti i odvoziti ta drvca u Spačvu gdje će se oni reciklirati. Ova aktivnost već je započela. Tvrtka Nepkoš je, kaže Turda, samo ovoga dana prikupila značajnu količinu drvaca koju je otpremila put vinkovačke drvne industrije. Je li ljudi dobro reagiraju na ovo ili bacaju gdje stignu? Pa bude uvijek problema, znate, ali kad saznanja da imamo negdje deponirane gdje ne bi trebali, obavestimo opet naše poduzeće, nekako što on ode i od pokupita. Mislim da do sad nije bilo neki veći problema odvoženja drvaca. Ne bi trebalo biti problema budući da se ova aktivnost ne naplaćuje dodatno. U individualnom stanovanju molimo građane da na dane odvoza komunalnog otpada, pored kante za komunalni otpad, postave svoja drvca. Ako neće iskoristiti za loženje, te će također naša firma Nemkoš i Cvjećarstvo odvesti u Spačvu. I ovaj zimzeleni gorostas iz središta grada također će put vinkovačke Spačve, i to već za nekoliko dana. Dnevnik je gotov. Ostanite uz vinkovačku televiziju i svakako u toplini vlastitih domova uz toplu preporuku da ih ne napuštate ukoliko baš ne morate. Pred Slavonijom je, naime, hladna noć u kojoj će se živa u termometru spustiti do čak minus 11 stupnjeva Celzijevih. A za toplinu u vašim domovima večeras s početkom u 20 sati i 30 minuta pobrinut će se kolegica Jasenka Kordić, i to zabavno glazbenom kontakt emisijom Tambure za dušu. Hvala vam za pozornost i ugodan nastavak večeri.